kolegice i kolega to pitati, zaslužujete kvalitetan odgovor. Pitanje na površnoj adresi. Nismo mi napisali rješenje da uzimamo gradu Zagrebu 33. Protuzakonito rješenje i vi mene pitate što ako se dogodi. Pa pitajte, on je neodgovorni, na čelu sa ministrom financija, zašto je to napravio. Nek vam pokaže zakon. Temeljem kojeg članka zakona je to učinio. A kako vam je prošla moja rečenica? Ja sam mislio da ćete mi to pitati. Mislim da se skrenem podnest ostalo. Pa molim vam, ne pitate me, ja sam to namećem. Ali molim vas, pod uvjetom. Da je kolega Kojić ja nešto napravili protuzakonito. Imamo tri nadzora Ministarstva financija zadnjih 6 mjeseci. U 22 godine ove Hrvatske nikad to nije nikome poslano. E vi vidite, to se sprema vidi. Sam ne uzio, će to neko napisao? Ja sam problem. U meni je problem. Ako se ja problem, ja sam zbog građana ovoga grada spreman odstupio. Ali neka to kažu da se ja problem. Zato što imam lijepe oči, ljepše od njih, više kose. Što brže misli, dok oni misle ja napravim. Zato što smo uspješni. Zato što uplaćujemo 688 milijuna kuna Hrvatsko. Zato ne treba još uzeti. Šta me treba ubiti? A ne mogu me sahraniti živoga. To je srednji lijepo su zakapali ljude u živoga. A ja sam još uvijek živ. I neki dan Pavle Kalinić poruku šalje, dok čuješ posljednji pucat sa Ljubinog groba, računajte za nas kao da smo punom sastavljeni. Ja mislim da je najbolje on poruku poslao. Evo ja je sad Pavle, ispalim vas, to moj Pavle je poslao poruku. Znate kad je ta poruka poslao? Sa Ljubinog groba na Sutjesci. A mi smo od Ljubinog groba i Sutjeske 70 godina. Karikiram, ali to je to. Pa to se s neba vidi. A kako protuzakonito rješenje napisati? Protuzakonito, odgovorno to tvrdi. I mi danas imamo presicu i niko ne pita od vas kako to da ministar financija protuzakonito želi uzeti gradu Zagrebu 337 milijuna kuna. To je pravo pitanje, ili se vi to ne usudite, ili ćete od vaših urednika dobiti po prstima. Pitajte me. Pitajte njih, pitajte mene. Nakon ovoga ovdje, što smo napisali, mi ovdje pod moralnom, pravnom, krivičnom odgovornošću, tvrdimo da govorimo istinu. Da je zakon u našoj strani. Pa gospodo, šta hoćete od nas? Kožu. Da odstupimo prije izbora. Prije izbora ne možemo odstupiti. Mi smo dosegli stupanj demokracije. Čeče je rekao da je demokracija, nije savršen sustav, a najbolji do sad izmišljen. Promaklo vam je kad sam rekao, mi imamo sretne ili nesretne fontane. To je glavni hrvatski problem, jer se gradonačelnik drznuo grada Zagreba. Ko ima malo vizije? Dopustite da ima vizije nakon 13 godina vođenja grada. Da nakon Milan Amruša 100 godina napravi dvije fontane u ovom gradu. Ko će ostati građan novoga grada? Da resorno ministarstvo gospodarstva naređuje mimo zakonskog roka, za rok izišao za žalbu, da poništi natječaj za gradu fontanu. Jer me dobro čujete, ministarstvo gospodarstva komisiji, nezavisnoj komisiji, ja imam taj tekst, čuvam ga, treba će mi, ne zbog Ljubinog groba, nego treba će mi. I nešto to vjerujem da tu postoji ovdje. Da ministarstvo, neovisnoj komisiji, u sklopu resornog tog ministarstva piše nalog da se poništi natječaj za gradnju fontana. Je li nešto to razumije? Možete li to razumije da u 2012. godine to postoji? I postoji test. Ali toliko su začepljeni patološkom mržnjom, da su čak i rok fulali od 3 dana. Znači, zakasnili su u roku. Imaju negativnu, odnosno imaju pasivnu legitimaciju, kako bi pravnici. Zakasnili su 3 dana. Ili nadzor ministarstva financija, kolegica i kolegice koji su došli u nadzor, još drugi nonsens, još uvijek nadzor, pa drugi, treći, ne znam koji. Ja ću i primjeti koliko godin dođe.
rješenje dobijemo u gradsku upravu. Ja. A 15 minuta prije toga nose zadnju hrpu materijala iz ureda za financije. Ne, nisu ni uzeli, samo su rekli da spremimo. Da spremimo. Jel to možete vjerovati? A u rješenju se... Zapisniku se pozivaju na te... Na te akte koje su kod kolege koje će na stolu. Je li ono što je to znači? Istica nije volika. Znači, akte na koje se pozivaju u rješenju nadzora. Spominju i te dokumente koje stoje na stolu još kod kolege koje će još i nisu uzeli. Jer ih se žurilo jer je skupština bila suda. A u skupštini su to rješenje dostavili prije nego me. Je li možete i to mišljati? Ja nisam dobio, a za pola sata su me novinari zvali. Znajući sadržaj riječi. Ti došao u skupštinu? Mislim, to je nonsens. Prosto je novo. Na. A moramo to podijeliti s vama. Ja nemam drugog izbora. A ja tu sjedim. I ovo što sam citirao, Kalinić. To je primjereno situacije koje mi živimo. Ja ne znam šta će sutra se dobiti. Čim će vas sutra bombardirati?